Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vrijeme je za još jedan stisak emisiju o kulturi. Udobno se smjestite jer i ovog puta donosimo zanimljive priče iz svijeta kulture u Dalmaciji. 56. festival dalmatinskih klapa Omiš održat će se od 24. lipnja do 16. srpnja, gdje će sudjelovati 47 ženskih, muških i mješovitih klapa i 10 dječjih. Tijekom festivala promovirat će se tri notne edicije, a posljednju večer po prvi put promovirat će se klapska nošnja u Gradskom muzeju u Omišu. Prije 56 godina s festivalom su započeli kako bi privukli turiste u grad, poručuju organizatori, a danas je postao centralni događaj umjetničke glazbe i tradicije. Ukupno na ovogodišnjem muzičkom festivalu bit će 47 klapa, što u revijalnom, što u natjecateljskom programu. Dakle, otvaramo večeri koja je u čast velikog etnomuzikologa i profesora dekana Umjetničke akademije gospodina Nikole Buble. Osim toga imat ćemo još jednu autorsku večeru, čast 40. obljetnice smrti pjesnika Drage Ivaniševića. Znači, na toj večeri će se predstaviti opus njegovog rada zajedno u suradnji sa skladateljem Duškom Tambačom. Imamo večer novih skladbi, tradicionalnu večer Omiškog festivala, dvije izborne večeri, večer mješovitih klapa i završne večeri. U sklopu festivala po prvi put će se za vikend održati smotra dječjih klapa iz Zadra, Korčule, Omiša i Splita. Djeca su i uzbuđena i radosna jer nema smisla imati prove, pjevat, biti član klape, a ne nastupit. Nastup je cvit pjevanja, druženje i klape, a ovo će biti stvarno jedan veliki vrhunski cvijet klapskog pjevanja sa djecom. Taj događaj organiziramo zajedno u suradnji sa Agencijom za odgoj i obrazovanje, znači sa Ministarstvom obrazovanja i s osnovnom školom Josip Pupačić u Omišu. Imamo 10 dječjih klapa koji su se prijavile i to je nekakvi zalog za budućnost da se naša klapska tradicijska pjesma, naša baština očuva i u budućnosti. Gradonačelnik Omiša istaknuo je važnost klapske tradicije za grad te istaknuo kako žele privući što više posjetitelja. Ove godine smo, za razliku od onih prijašnjih normalnih godina kad nije bila pandemija, smo uglavnom organizirali konferenciju za novinare u Omišu, a ove godine smo odlučili baš to napraviti u Splitu kako bi još više pojačali promociju i još više pozvali publiku u Omiš preko turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije u suradnji s ISA, našom lokalnom županijom, turističkom zajednicom i naravno u suradnji s oma medijima kako bi što više promovirali našu kulturnu baštinu. Klapsko pjevanje upisano je na UNESCO popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva, a direktor turističke zajednice naglašava kako festival nije promocija samo Omiša, već cijele županije. Kultura i turizam uvijek su išli zajedno, a tradicija velika u Omišu je dakle, dalmatinski klapa, tako da na neki način predstavlja se tradicija dalmatinskih klapa cijele Republike Hrvatske, odnosno cijele naše obale i jedna prekrasna manifestacija koja ima svoju veliku tradiciju i ono što me posebno veseli je da se uključuju sada i dječje klape, dakle da se širi taj program, da se širi ta priča, da se prezentira na jedan novi način i da evoluira na neki način, to je ono što mi se posebno dopada, a mi kao turistička zajednica Splitsko-dalmatinske županije uvijek promoviramo klapsku pjesmu kao jednu autentični simbol Dalmacije. Omiški festival ima bogat program koncertnih događanja, zadužen je i za promociju notne edicije i nosača zvuka. U okviru festivala imat ćemo čak tri promocije notnih edicija, jedna posvećena skladateljskom opusu maestra Duška Šarca, našeg umjetničkog ravnatelja, koji ove godine navršava 80 godina svoga života i 60 godina skladateljskog rada. Također imat ćemo, kako sam već spomenuo, ovu autorsku večer Drage Ivaniševića Duška Tambače. U okviru te večer bit će promovirana i notna edicija i nosač zvuka koji obuhvaća dakle, njihov opus zajednički. I također, paralelno sa večeri novih skladbi, imamo notnu ediciju novih skladbi i nosač zvuka. U okviru cijelog festivala održat ćemo jednu posebnu zanimljivost, održat ćemo izložbu tradicijskih nošnji koje su bile na Omiškom festivalu. Nakon dvije pandemijske godine najavili su povratak koncerta Grad Zagreb gradu Omišu, na kojem će između ostalih nastupati četiri tenora Renata Sabljak i Klapa Kaše. Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije organizirao je prvi festival izvrsnosti. Jedinstveni događaj u kojem polaznici centra dijele sva bogata iskustva i izlažu svoje ponajbolje projekte. Popratili smo prezentaciju jednog od tri programa Čuvari baštine.
35 učeničkih timova iz cijele županije okupili su se u Solinskom amfiteatru kako bi predstavili svoj projekt. Naravno da sam zadovoljna, to su radili prvenstveno učenici uz moju koordinaciju, tako da uvijek kad učenici rade, zadovoljstvo nastavnika je veliko. Što se tiče nagrade, svatko priželjkuje nagradu, mada puno je sudionika, vidim da su svi projekti jako dobri, tako i samo sudjelovanje je dovoljno dobro. Što se tiče projekta, projekt se zove, evo kao što vidite, Vrijeme je, ali je napisano glagoljičkim slovima, s obzirom da je glagoljica autohtono hrvatsko pismo, staro 1200 godina, kao nekakav znak prepoznavanja je bilo bitno da istaknemo postojanje glagoljice i danas i po njoj smo prepoznati u čitavom svijetu. Naime, Hrvatski sabor je na zahtjev Instituta hrvatskog jezika, odnosno Hrvatskog instituta za jezik i jezikoslovlje tražio da se obilježi jedan dan kao dan glagoljice i glagoljaštva, to je 22. veljače i ovo je četvrta godina da mi u školi obilježavamo postojanje, dakle, glagoljice kao pisma. Počelo je sa četvrtom razredom, ja sam se pri kraju malo priključili, pomogla nam je u svemu Maja Krišto, učiteljica iz hrvatskog jezika i nastavnica Katarina Bonačić iz likovnoga. Ona nam je pomogla da oslikamo sve ove prekrasne crteže, malo nam dade ideju, dok je nastavnica nas navodila što da učimo i da pričamo. Mi smo napravili projekt koji se zove Spara, posvećen je ovom jednom malom jastučiću koji su neka žene davno koristile, a i danas je koriste. I zato sam taj projekt iskoristila da spojim ono staro sa novim, pa da djeca iskoriste to da predstave svoju baštinu, da ne zaborave i da nastave s takvim projektima i u buduće. I hvala Centru izvrsnosti što mi je to omogućio. Znači, ovo je jedan mali jastučić koji su žene nosile na glavi i ono što nije mogao magarac iznijeti iz maslenika, vrta, sa vrela, sa voda, žena je to na glavi. To smo morali prvo lukom, pa onda crnim flomasterom i onda smo morali napraviti jedno s lukom crte sakrižati i onda smo morali to podeblja opet sa crnim flomasterom i onda smo morali obojati. Hoćeš mi ti reći što to nosiš na sebi, jel znaš nam brojati koja je to odjevna kombinacija? Jel ti lijepo u tom? Ne baš, jer je vruće. A šta si ti radila tijekom projekta? Svi smo ovo ukrašavali, a onda smo i ovo unutra ispačetirali. Svaka čast, ali on će mi sigurno znat reći čemu služi to što imaš na glavi. To su prije ljudi nosili kao za izgled ili tako. Tako smo mi sad to stavili na glave i eto. Među 10 najboljih ideja godine na poduzetničkom natjecanju plasirao se projekt učenica srednje škole Jure Kaštelan iz Omiša. Vi sami znate da se danas učenici koriste društvenim mrežama vrlo često i da oni praktički preko tih društvenih mreža doznaju sve informacije koje su njima bitne. Ja sam nastojala te društvene mreže pretvoriti u alat poučavanja i onda smo mi u stvari na temelju fotografija istraživali užance i običaje grada Omiša i stare zaboravljene slike bi u stvari pretvarali u priče. Da bi učenicama bilo lakše ispričati te priče, stvorili smo posrednika, odnosno oživjeli smo biljku, omišku kampanulicu, endemsku biljku koja raste na starim zidovima crkava i kuća u Omišu i od nje smo u biti napravili vilu. Dakle, spojili smo izvan nastavnu aktivnost sa likovnom umjetnošću, ali smo to dalje proširili na gastronomsku ponudu grada Omiša jer su se neki restorani uključili i naši kuhari su osmislili recept za kolač omiška kampanulica kao i dva koktela, jedan alkoholni i jedan bezalkoholni. Osim toga napravili smo i suvenire koji su jedinstveni i ono što je interesantno za kampanulicu je da je ona u biti primjenjiva na sve povijesne narative i da može u biti pričat priče iz omiške povijesti neovisno o tome jesu li se dogodile u 11. stoljeću ili u 18. stoljeću. Pa definitivno očekujem da će se razviti i da će postati nešto što će biti prepoznatljivo i u cijeloj Hrvatskoj, što smo već sebi omogućili kada smo se prijavili na natjecanje Ideja godine, gdje smo završili u finalu i tu smo bili u mogućnosti prikazati rezultate našeg istraživanja. Ovo mi je jako dobro došlo, pogotovo za budućnost, kad bude
upisivala faks i kad budem radila. Imat ću jako iskustva, jako puno iskustva. Jako mi je zanimljivo. Prvenstveno sam ušla u ovaj projekt iz dosada i znati želje, kako bi šta više saznala o Omišu, jer pola ljudi do sad nije znalo toliko stvari. Također bilo je također dosta trenutaka kada smo se prepirale i svađale jer nismo znale koja će objaviti ovo, koja će objaviti ono, jer smo se mi znale podijeliti vezano za neke priče. Jedna će napraviti o kalafetavanju, jedna će o klupi, tako da, ali opet dogovorimo se i lipo je raditi sa svima, pogotovo i sa djecom. Išli smo u osnovne škole i u vrtiće i bilo je stvarno prekrasno. Projekti koji se pokažu najkreativniji u više kategorija bit će nagrađeni. I ovo je prvi put da ga organiziramo i mi. Dakle, tri naša programa koja se odvijaju u toku cijele godine u školama danas i sutra ovdje prezentiraju svoje aktivnosti, odnosno svoje projektne rezultate. Radi se ukupno 43 projekta u Čuvarima baštine, 12 projekata u Dalmatinskom suveniru i 19 projekata Centra izvrsnosti multimedije i jezika. Znači, bogata paleta i projekata i projektnih aktivnosti djece u školama. Riječi se prave od slova, to nije ništa nova, a od čega se pravi spara? Rekla nam je baba Mara, bokom doba igrice i koncert, dobro volje i bez puno novca. Gledi neka znadu, pameti neki madu, običaj našeg kraja, bogatstvo su zavičaja. Suorganizatori festivala su Splitsko-dalmatinska županija, javna ustanova u kulturi Zvonimir, Arheološki muzej u Splitu te grad Solin. Oko 2000 djece godišnje prođe kroz program Centara izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije. Ja volim reći i večeras ću istaknuti ugovore da ništa ne napravimo ove 4 godine, samo da stvorite toliko prekrasni mladi ljudi koji su razvijeli projekte i programe baštine, STEM-a, svi ostali područja koje Centar izvrsnosti radi, napravili ste sve u svijetu, ali dica su naša baština, ono što ćemo ostaviti iza nas, tako da me izrazito veseli, ovdje sam najsretnika dođem i najponosnika vidim njihove rezultate. Već iz godina u godinu, ja bih rekao, nižu izvrsne rezultate. Centar je kao takav prepoznat izvan granica županije. Imamo suradnju i izvan Republike Hrvatske, tu bi posebno naglasio suradnju sa Ministarstvom obrazovanja države Izrael, ali i sa drugim županijama u Republici Hrvatskoj i izvan Republike Hrvatske. Tako da, ja bih rekao da se centar jako dobro razvija i ono što nas posebno veseli je entuzijazam ovih mladih ljudi ovdje i njihove radove koje će oni prezentirati na temu baštine, gdje želimo da djeca, naravno učeći i o STEM područje i sva druga područja odgojno-obrazovna, zapravo se vežu i za svoju baštinu, da upoznaju svoju baštinu od mikrorazine preko lokalne zajednice, županijske pa onda i nacionalne. Posebno je drago što je razlog Centar za izvrsnost naša darovita djeca, jer upravo ulaganjem u obrazovanje i u izvrsnost možemo postići to da Hrvatska, koja je brojem stanovnika relativno mala zemlja, bude jedno dinamično, uspješno gospodarstvo, uspješno društvo. A to možemo, kažem, postići samo tako što prepoznamo te uspješne i što ih, evo, znamo usmjeriti. A poanta je da oni to svoje obrazovanje, svoja znanja kasnije iskoriste u funkciju izgradnje naše države, a ne zemalja u Zapadnoj Europi ili Sjedinjenim Državama. Dvodnevni edukativni program u amfiteatru prati i bogat zabavni program. Klubu Zona otvorena je treća u nizu izložbi 7. ciklusa Mladi izlažu. Absolvent dizajna vizualnih komunikacija Segor Graber na izložbi Šta sam ti ja reć predstavio je 11 radova, koji će se moći pogledati do 6. srpnja. Započeo je ljetni program događaja u klubu Zoni, a jedan od njih je i autorska izložba Zanimljiva imena. Konec u gradu Segora, pa evo, ovo je, do sad je Ivan Svaguša držao rekord po broju posjetitelja izložbe, ali mislim da ga je Segor sad stvarno potukao. Ali ja ne mislim da ovo vrhunac, mislim da ovako nekako nastavljamo. Ove godine smo u ovom ciklusu, 7. ciklusu Mladi izlažu, unijeli taj moment glazbene pozadine, glazbenog otvaranja, tako da mislim da zapravo postajemo in, jel, mjesto. Inače možda izbacujem svoje frustracije, tako da stanem doma, nacrtam plakat, umjesto da izađem tuce vanka, ja nađem svoju frustraciju, nacrtanje,
i ti radovi su se u biti skupili, neki su stariji 3-4 godine, pa sam ih samo malo ono popravio, ajmo reći, ne može ti biti dobro nešto što si radio prije godina, jel? Tako da u biti su se radovi sami od sebe skupili, koncept izložbe nije postojan, nije planiran, čisto to je nešto što sam radio, samo inicirano i što ću uvijek raditi. Na izložbi su predstavljeni plakati i umjetnička instalacija progovaraju o nepravdi i nasilju. Segor se u ovim radovima uglavnom bavi nekakvim društvenim angažmanom i to su radovi koji su jaki vizualno, a često su i kritički nastrojeni prema nekakvim aktualnostima koje se događaju, prema nepravdi. Dosta zagovaraju slabije, male ljude i u principu zbilja su onako društveno osviješteni, društveno angažirani. Budimo uvijek na strani slabih, to je bila neka osnovna poruka. Budimo ekološki, budimo, brinimo o nezbrinutim životinjama, o manjinama, uvijek biti na strani slabijeg, ja bi to tako skratio. To je Tina puno bolje od mene rekla, kada mi čita misli. Brojni posjetitelji imali su samo riječi hvale za izložbu i za autora. Segor je vrlo talentiran i usmjeren mladi umjetnik i dosta ambiciozan i motiviran i primijetila sam da je dosta aktivan na akademiji, okuplja dosta mladih dizajnera oko sebe i mislim da generalno u Splitu fali takvih ljudi koji će biti motivirani, a mislim da čak u ovim mlađim generacijama ima potencijala da se tako nastavi razvijati naša scena. Ja sam jako zadovoljan s izložbom, jako koncepcijski, koncizno i likovno. Likovno je jako, jako efektno. Mislim, to mi se najviše sviđa. Iako ne volim taj izraz sviđa, ali rekao bi jako, jako dobro, pohvalno. Segor je kao nekakav veliki brat ono, umjetničke akademije, tako da jedino je u redu zapravo da ga dođemo podržati ovdje. Tako da sve najbolje i sve super o njemu. Što se tiče izložbe? Pa mislim, sve radove te smo već i prije vidjeli, s obzirom da smo skupa na akademiji. I smatram da jako smisleno djeluje i to je zapravo najbitnije u profesiji dizajnera. Odlična izložba, odličan domjenak, super, odlično, izvrsno, dobro smišljeno jednostavno, dobro izvedeno. A mnogi ga znaju kao crtača grafita i kao muralista. Često se našao i ulogama predavača i organizatora i surađuje sa brojnim udrugama i institucijama. Tako da njegov rad već sada zbilja obuhvaća jako puno različitih domena. Segor Graber kaže kako se ne smatra umjetnikom. Ne bi to sam za sebe mogao reći, to mi je pretenciozno. Ono, umjetnik. Ja nisam to, ja sam obični mali čovjek, ono, kao i svi drugi. A umjetnosti, ali ne znam, nije to stvarno na meni da kažem. Ono. Ja poštujem sve. Osim izložbi u klubu Zona organiziraju se i večeri modernih društvenih igara, šahovska popodneva i književne čajanke. Zapravo smo u ovom nekom ljetnom izdanju, nekako na biciklopopravljaonice prvim ponedjeljkom u mjesecu, sajam razmjene prvim utorkom u mjesecu, tamo negdje četvrti četvrtak pred kraj mjeseca je kasa savjeto mladih, ovako negdje sredinom mjeseca otvaramo izložbe. Tamo u kolovozu ćemo napraviti malu pauzu u srpnju, a onda na jesen krećemo onako sa intenzivnim programom kao i prije. Malo radionica, malo predavanja, tematskih druženja i sl. Ljeti je čak super, pa dođite. Segor Graber završava diplomski studij dizajn vizualnih komunikacija na Umjetničkoj akademiji u Splitu. Sudjeluje u domaćim i međunarodnim dizajnerskim izložbama, te su osnivač i prvi tajnik dizajnerske udruge DVK. U Split je stigao francuski veleposlanik u Hrvatskoj Gael Vessier, koji je u posjetu splitsko-dalmatinskom županu Blaženku Bobanu naglasio izvanrednu suradnju na području kulture. Župan Blaženko Boban, predsjednik Županijske skupštine Mate Šimundić i pročelnik Upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, tehničku kulturu i sport Tomislav Đonlić primili su francuskog veleposlanika u Hrvatskoj Gael Vessier. Dotakli smo se niza tema, prije svega moram spomenuti temu kulturne suradnje i francuske alijanse koja djeluje na području, evo ovdje grada Splita već gotovo 100 godina, djeluje. Moram reći da imamo izvrsnu suradnju po tom pitanju. Poglavito kulturnu suradnju, jer niz segmenata kulturne suradnje je isprepleteno već kroz povijest između ovih prostora i same Francuske. To nas posebno veseli, no kroz Francusku alijansu ovdje u Splitu moramo to dodatno još kroz niz aktivnosti podkrijepiti. Pa poznato je da recimo mnoge naše šansonjerke
sa zadovoljstvom pjevaju francuske šansone, da su nastupale i u Francuskoj. I zašto kriti naš Ana Opačak, također je u tome jako uspješna i jako kvalitetna i na neki način predstavlja naše podneblje ovdje i u Francuskoj i diljem svijeta kroz francusku šansonu. Nous avons une coopération très active entre la France et la Županie de Split. Imamo nevjerojatnu suradnju na području kulture, ali i lingvistike sa Splitsko-dalmatinskom županijom. Tu je suradnja na području arheologije koju također želimo nastaviti. Globalement dans les échanges culturels et entre les musées, nous voulons aller beaucoup plus loin aujourd'hui. Dodajmo kako će u Hrvatsku ovog ljeta u sklopu dugogodišnjeg projekta policijske uprave Splitsko-dalmatinske stići i francuski policajci zbog velikog broja turista iz te zemlje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Stisak za ovaj tjedan. Do sljedećeg petka, lijepi vam pozdrav. Ostanite i dalje uz program Televizije Dalmacija.